Od 2018. godine u galeriji naivne umjetnosti u Hlebinama postoji tradicija izložbi naivnih slikarica povodom Dana žena. Ove godine kroz izložbu Mito svjetlu, most prema prirodi i ljudima, posjetitelji imaju priliku razgledati radove naivne slikarice Nade Švegović-Budaj. Ovdje smo prikupili radove koji se čuvaju u fundusu Muzeja grada Koprivnice u našoj zbirci naivne umjetnosti, te radove iz privatnih, što obiteljskih zbirki, što onih ljudi koji su bili bliski samoj slikarici, i ovo je svakako dobra prilika da zahvalimo svima njima koji su se odazvali našem pozivu i omogućili ovu izložbu. Naravno da je tu još više radova koje smo mogli pokazati da imamo prostorne mogućnosti, što zapravo samo govori u prilog tome da je ona radila izuzetno puno i da je dosta toga ostavila iza sebe, iako nas je nažalost i prerano napustila. Osim slikarskog opusa koji čini većinu izložbe, široj su javnosti predstavljene i njene manje poznate krhke skulpture od gline, koje su danas u vlasništvu obitelji. Njezine skulpture u stvari svoju postojanost dobivaju tek pečenjem. Glina postaje čvršća tek pečenjem, tako vjerujemo da je i umjetnost za Nadu Švegović-Budaj u stvari davala njoj neku njezinu snagu i unutarnju slobodu koju je ona kanalizirala i kroz slike na staklu, i kroz crtež, i kroz pastele, ali evo i kroz skulpture. Švegović-Budaj rano se već sa 17 godina počela baviti naivnim slikarstvom, koje se odlikovalo jarkim bojama zbog utjecaja odrastanja u Goli uz ostale naivne slikare. Njen susjed je bio Martin Mehek, koji je upućivao u te tajne naivnog slikarstva, odnosno kako slikati na staklu, i zato nas ne čudi ni ova upotreba jarkih boja koje na neki način preuzima od Večenaja. S druge strane, naginjanje ekspresivnosti, pa čak i groteski koje poznajemo i kod Martina Mehkeka, ali vrlo brzo, već početkom 70-ih, ona će početi graditi svoj specifičan vlastiti stil. Mislim da i na ovoj izložbi možemo vidjeti taj jedan, pa čak i rez prema tamnijem koloritu, tamnijim bojama i usmjerenju prema svjetlu, odnosno segmentima svjetla, jednoj luminoznoj igri koja nam otkriva i specifične tematike. Tako se mogu vidjeti skupni figurativni prizori poput maškara, religiozni motivi, ali i mitološke scene koje nisu česte u naivi, stoga pokazuju svestranost ove naivne umjetnice. Ono što ju još izdvaja je i način na koji je slikala. Slikala je mokro u mokro, što znači da nije čekala da se jedan plan posuši da bi nastavila u drugi, nego je to sve išlo odjednom, zato što je jednom pogledala svoju sliku s naličja i ona joj se više svidjela s te strane nego s ove strane lica, i odlučila je na taj način nastaviti, i tako je dobila ove specifične kompozicije koje razigrava sa tim svjetlosnim akcentima, i to je omogućuje s druge strane i neobično kadriranje, pa će onda neki glavni motiv i ono što je središte cijele kompozicije možda biti u daljnjim planovima, odnosno pozadinskim, ali će ona to uz pomoć osvjetljenja uspjeti jako dobro izvesti. Nada Švegović-Budaj bila je dobro prihvaćena od strane kritike već od samih početaka bavljenja slikarstvom, kojem je posvetila cijeli život. Sigurno nije dobila zasluženo priznanje u dovoljnoj mjeri, kao što je nažalost slučaj kod većine živućih umjetnika, pa možda ni dan danas joj nismo dovoljno zahvalili, ali je ovo možda jedna dobra prilika da još jednom skrenemo pažnju na nju, jer je zaista jedna od važnih, ne samo slikarica kao žena, nego uopće imena u naivnoj umjetnosti koji su uveli ove novine i proširili način poimanja i doživljavanja naivne umjetnosti, tako da nam je ona izuzetno važna. Izložba je otvorena do 11. travnja.